svega bi u ime Hrvatskog nogometnog saveza naravno izrazio duboku sućut obitelji Blažević. Svi smo znali da se Ćiro borio sa teškom bolešću, ali naravno da je teško prihvatiti taj trenutak, evo i da on više neće biti ovdje s nama, ali sigurno da će Hrvatski nogometni savez čuvati zauvijek uspomenu na njega, naravno i titulu koju on zasluženo dobio, trener svih trenera nakon uspjeha sa Dinamom 82. i uspjeha 98. sa Hrvatskom nogometnom reprezentacijom i definitivno da je jedan od najvećih u hrvatskoj nogometnoj povijesti, ali ono što je isto bitno naglasiti da je Ćiro volio život, da je Ćiro volio ljude i svi zajedno trebamo učiti od njega. Evo, hvala na tome, definitivno da je, da je očinski, uvijek smo se držali kao obitelj i držat ćemo se uvijek kao obitelj, to i pokazujemo, a i ovo što je i Zlatko sam izrazio svojom porukom prema Ćiri Blaževiću, osobno znam jer sam malo ne cijelo vrijeme sa Zlatkom bio i kada je bilo i svjetsko prvenstvo, ali prije znam koliko mu je bila bitna poruka i riječ od gospodina Blaževića, tako da evo, sigurno da je jedan tvorac i sigurno da ima i zasluge i ovo je našoj veliko povijesnom uspjehu i kratko koji smo imali. A definitivno i zasluženo je to dobio, stoga sam i rekao da će Savez za ovaj čuvati lik i djelo Miroslava Ćire Blaževića, on to uistinu zaslužuje. I evo, mislim da i rezultati, ali i taj njegov odnos prema nogometu i prema ljudima općenito, to zaslužuje. Ja ću ga sigurno pamtiti po njegovom osmijehu, onoj pozitivnoj energiji koju on uistinu davao, tom šarmu. Rekao sam da stvarno svi zajedno puno trebamo učiti. Osobno sam puno učio od njega i naravno da mi je bio poseban i uvijek mi je dao podršku prvog trenutka i meni kao predsjedniku i kao direktoru kad sam bio, ali stvarno svi zajedno trebamo učiti od njega. Tu pozitivnost koju on imao uistinu i taj šarm nije imao.